Komemorativnom skupu osuđenom ratnom zločincu Slobodanu Praljku ipak nije prisustvovao i sami državni vrh Hrvatske. S druge strane, najoštriji govor održao je saborski zastupnik Miroslav Tuđman, sin bivšeg predsjednika Hrvatske Franje Tuđmana. Praljka je nazvao ljudinom kojim niko nije ravan, a haško suđenje teatrom apsurda. No Praljak ne bi bio Praljak da je ustuknuo pred pristranim sucima, programiranom tužiteljstvu, propagandnim presudama, povijesnim krivotvorinama i međunarodnoj nepravdi. Ni jednu jedinu minutu nije htio živjeti kao ratni zločinac, jer to nije bio. I ostali prisutni dijele mišljenje Tuđmana. Ističu kako je presuda nepravedna i neprihvatljiva. Došli smo komemorirati smrt velikog čovjeka, junaka hrvatskog generala koji je u Hagu pred međunarodnom javnošću položio svoj život, žrtvovao svoj život da bi pobjedila istina i da bi hrvatski narod živio. A evo, da nije bilo generala Praljka i hrvatskih branitelja, danas mi ne bi imali Hrvatske. General Praljak je istinski heroj Domovinskog rata, čovjek koji je nepravedno osuđen, čovjek koji je samo želio istinu i čovjek koji se izdigao iznad svoje slobode. Na komemoraciju je stiglo 10 autobusa iz svih dijelova Hrvatske, čiji građani presudu Haškoj šestorci smatraju nepravednom, a Slobodana Praljka herojem hrvatskog naroda. Motiv je dolaska taj što sam i sam hrvatski branitelj, hrvatski ratni vojni invalid, došao sam iz Karlovca. Evo ga, odat počast generalu. Živim u Njemačkoj, došao sam ekstra iz Njemačke ovdje da bi zadnji put dao pozdrav generalu. Mi ćemo svoj križ iznijet i nosit ćemo ga u tišini, ali svoje generale nećemo zaboraviti. Pa bila mi velika čast i zadovoljstvo što sam poznavao velikog heroja, čovjeka sa najvećim karakterom, znanjem, kulturom i ponašanjem ratovanja. Prema pisanju hrvatskih medija, na komemoraciji se ipak pojavio manji broj ljudi od očekivanog. U jednu ruku, kako navodi Index.hr, moglo bi se reći da je komemoracija za Praljka bila fijasko, barem za one koji su očekivali da će mase pohrliti odati počast zločincu. S druge strane, pak, komemoracija je bila onakva kakvom ju je HDZ želio. Dovoljno nacionalistička, sa dovoljno HDZ-ovaca, da budu primijećeni, ali ne toliko da se baš jako zamjere pristojnim ljudima.